Tokom 60. godina prošlog stoljeća na obroncima Papuka u okolici Voćina osnovan je Arboretum Lisičine. U nekoliko desetljeća na gotovo 40 hektara posađeno je više od 1000 autohtonih i egzotičnih vrsta drveća i grmlja. Tako je stvoren jedan od najvažnijih arboretuma u Hrvatskoj. Nažalost, ratna zbivanja ostavila su svoj trag. Arboretum je bio miniran i opustošen. Stoga su Hrvatske šume nakon razminiranja pristupile revitalizaciji tog područja. Uži dio ovog arboretuma na kojem su posađeni hortikulturni kultivari i na kojem ima i najveći broj raznolikih vrsta je održavan do sada od strane Hrvatskih šuma redovito. Međutim, širi dio koji obuhvaća područje od preko 20 hektara je nažalost zarastao u korovsku vegetaciju i preko 20 godina tamo nije bilo nikakvih radova. Mnogo biljaka uništeno je zbog zapuštenosti. Proširile su se invazivne vrste. Velika površina zarasla je i u domaće samonikle vrste poput bagrema i kupine. Potrebno je zato mnogo truda kako bi se sačuvale vrijedne i rijetke biljke. Isto tako, nužna su i znatna novčana sredstva. Odlučili smo iskoristiti mogućnost koju nam pružaju pretpristupni fondovi. Tako da smo sa našim dugogodišnjim prijateljima iz Mađarske, upravom šuma iz Kapošvara, dogovorili suradnju. Oni su proveli već nekoliko projekata i imali su puno iskustva u tome. A baráti kapcsolatok mellett a hivatalos kontaktus a horvát államerdészettel 1982-ig nyúlik vissza. Ez a kapcsolat napjainkra ezzel a projekttel teljesedett ki. Baráti és munkakapcsolat is. Suradnjom hrvatskih i mađarskih šumara i ljubitelja prirode nastao je projekt Nature Number One. Njime se nastoji obnoviti i urediti arboretum Lisičine, te uspostaviti ekocentar za upravljanje prirodom u mađarskoj županiji Šomoć. Projektne aktivnosti na hrvatskoj strani uključuju biološke i infrastrukturne radove. Od bioloških radova obuhvaćeno je čišćenje cijele površine arboretuma od korova, uklanjanje suhog i bolesnog drveća, oblikovanje grmova, uređivanje kamenjara i studija determinacije novopronađenih biljaka. U sklopu infrastrukturnih radova u arboretumu Lisičine predviđena je izgradnja 2900 metara šumskih cesta, 1600 metara šumskih staza, postavljanje drvenih nadstrešnica, što je vrlo bitno napomenuti, ispod kojih će biti postavljene klupe i stolovi. Mađarski partner, udruga Smete iz županije Šomoć, bavi se zaštitom okoliša, osobito šuma. Stanovnici Šomođa žive u suglasju s prirodom. Ta regija bogata je šumama i divljači, pa su njihove projektne aktivnosti usmjerene na promicanje tih resursa. A projekt keretein belül megtörténik a Petesmalmi Vadászház Studinka természetismereti központ alakítása. Vadaspark kialakítása történik a Nagycsalér környékén, illetve ezeket a látványosságokat egy tanúsvény keretében kötjük össze. Prekogranična suradnja dio je kohezijske politike Europske unije, kojom se želi smanjiti negativni utjecaj granica kao i razlike u razvijenosti europskih regija. Unija prekograničnu suradnju podupire strukturnim i predpristupnim fondovima. Dionici iz Virovitičko-podravske županije izvrsno surađuju sa svojim partnerima iz Mađarske. To najbolje potvrđuje čak 14 prekograničnih projekata. Za to je zaslužna i regionalna razvojna agencija Vidra. Razvojna agencija Vidra ima vrlo dobru suradnju sa svim lokalnim dionicima, od malih i srednjih poduzetnika, obrtnika, poljoprivrednika, obrazovnog sektora, lokalne samouprave. I na taj način to nam je omogućavalo nekakvu umreženost i pravovremeno informiranje svih tih sudionika da se mogu prijaviti na određene programe. Projekt Nature Number One prvi je korak prema tome da Arboretum Lisičine opet postane regionalni edukativni i znanstveni centar te atraktivno turističko odredište. Važan korak poduzela je i javna ustanova za upravljanje zaštićenim prirodnim vrijednostima Virovitičko-podravske županije, potaknuvši uvođenje arboretuma u upisnik zaštićenih prirodnih vrijednosti Hrvatske. Ipak, sve uključene u obnovu i razvoj arboretuma čeka još mnogo posla.